priprema prvu zamjenu Mihael Petrouš u momčadi Slavije. Sa brojem 33 Zoran Milutinović spreman za ulazak, a vidjet ćemo za nekoliko trenutaka tko će otići prema slačionici. Janda pa Hora. I ovo je bio nesporazum tu sa Korešom, tako da će biti aut za Hajduk. Evo tog trenutka za zamjenu. Sa brojem 8 čini mi se da bi prema slačionici trebao otići Petar Janda. Zoran Milutinović je igrač porijeklom iz BiH. U Pragu je od 2009. godine, bio je na jednoj kratkoj posudbi u Hlučinu, vratio se u ovom zimskom prelaznom roku. Nije baš zadovoljan ovom odlukom sudaca Petrouš, jer misli da tu nije bilo zaleđa. Trebotić, Jozinović, Šarvini, Ljubičić, Jonjić, Vukušić, već ima igrača na svojim leđima. Vukušić, Andrijašević nije uspio primiti loptu Tomaso, pa će popraviti to Ljubičić.